pratitelja, volontera koji mogu s tim ljudima raditi u ovom trenutku? Svi se oni angažiraju, dakle postoje popisi koje ima i Crveni križ, i ravnateljstvo civilne zaštite, katedre za ukrajinski jezik na sveučilištima. Primjerice mi ovdje smo od ranije imali na ugovoru sa ministarstvom unutarnjih poslova nekoliko, neki od njih će naravno pomagati i već su angažirani u izradi web stranice na kojoj će međuresorna skupina davati dnevno sve one potrebne informacije s jedne strane i za prije svega raseljene osobe iz Ukrajine, ali iz kojih ćete i vi moći pratiti točno što radimo, gdje se ljudi smještaju, dakle jedna potpuna transparentnost na kojoj inzistiramo od programa. Možda jedno pitanje koje nije tekno vezano za izbjeglice, vezano za Ukrajinu, naravno, je li Hrvatska već počela zamrzavati imovinu ruskih oligarha u Hrvatskoj? Je li MUP detektirao koji su to ti poklovila? Pa MUP je u takvim situacijama na kraju lanca. Naravno da vam je poznato da postoji jedna skupina koju koordinira Ministarstvo vanjskih i europskih poslova zajedno sa Ministarstvom financija. Oni vode prije svega računa o implementaciji svih onih sankcija koje su dogovorene. MUP mora provjeriti ko je vlasnik za to. Molim. Jer MUP taj koji mora provjeriti ko je vlasnik i ko plovi vlasnik? MUP će odraditi sve ono što ta radna skupina bude zaključila. Nisam siguran da je MUP taj koji treba provjeravati vlasništvo, međutim sve ono što MUP ima saznanja, uključujući i druge institucije koje su tu angažirane, će naravno i kao dio te radne skupine podijeliti i naravno sa ostalima i naravno postupati u sklopu onoga što su MUP-ove, odnosno policijske zadaće. Dakle, za sada nije porobilo ili... Po tome će vam govoriti naravno Ministarstvo vanjskih i europskih poslova, s obzirom da nema nikakve potrebe da sa ove pozornice, gdje mi zapravo govorimo o tome kako najbolje zbrinuti i pomoći ljudima koji su u potrebi, ljudi koji proživljavaju tragediju kao što smo i mi proživljavali 90-ih godina, dakle to je naš primarni fokus ovdje. Ali sve linije policijskog rada su aktivne, ne samo vezano za krizu u Ukrajini, pa i u ovom kontekstu sve što bude u nadležnosti MUP-a, odnosno policije, budite sigurni da će to policija provesti.